pozdravljam sve prisutne, sve ovdje imenovane. Međutim, evo, poslije ovih riječi gospođe Pančić, mislim da je suvišno bilo što reći. Osim to da sam ja izuzetno zadovoljan kao gradonačelnik ovog grada, kao građanin ovog grada, da evo ova hvale vrijedna akcija u znak velikog srca Hrvatske, zbog toga što je već 2 godine u vrhu transplantacija, to znači i ova akcija na neki način obilježavanja svega toga i odavanja zahvalnosti počinje i Šibenika. Evo, stalno sam govorio da Šibenik je otvoreni grad, da ima otvorene ruke za sve. Evo, danas možemo reći da Šibenik ima jedno veliko srce koje kuca ne samo za Hrvatsku, nego za cijeli svijet, za sve onim koji su potrebni ovakvi darovi, koji znače jedan nov život. Evo, ja bih za sad samo toliko. Hvala vam svima. Hvala u prvom redu udrugi Transplant. Evo što ova akcija kreće iz Šibenika i to je na neki način odavanje i priznanja građanima moga grada, građanima ove županije, što imaju u svoje srce, što u najtežim trenucima darivaju ono što je najveće i najvrijednije, život onima kojima to treba.